Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. Godinu i mjesec dana nakon zatvaranja u promet je pušten Zagrebački rotor, jedan od najprometnijih kružnih tokova u Republici Hrvatskoj, kojim je dnevno prometovalo preko 100.000 vozača. Ukupna vrijednost investicije je oko 335 milijuna kuna. Nakon 14 mjeseci prometovanja privremenim regulacijskim cestama i određenom temeljitom rekonstrukcijom prvog dijela radova, pušten je u promet dio Zagrebačkog rotora. Želim se zahvaliti najprije Zagrebčanima na strpljenju, jer trebalo je ovo sve istrpiti. Čekalo se, mislilo se da će biti kolaps koncem 2018. Sjećate se toga kada su mislili da će preusmjeravanjem prometa zbog radova biti kolaps ulaza sa jugoistočne strane u grad. Nije, napravili smo. Struka je napravila svoje, nacrtala. Sjećam se, tada sam bio na Jordanovcu u bolnici. Ponoći sam dolazio tu. Hvala Bogu, sve smo priveli prvu fazu kraju. Otvorit ćemo sada ove tunelske cijevi. 55-60% prometa će se spustiti ispod zemlje kroz ove dvije cijevi. Prvi dio radova završen je ranije zahvaljujući dobrim vremenskim uvjetima, dok u drugom dijelu treba napraviti tramvajsku prugu, pješačke i biciklističke staze te hortikulturno uređenje okoliša. Kada vam sad o tome svemu velim, evo došli smo do ove faze da prebacujemo promet na gotove prometnice, jednostavno da bi mogli dalje. Sve nam je to u dinamičkom planu kojeg se držimo od početka do kraja, kako smo ga zacrtali, i da bi mogli jednostavno završiti uklop tramvajske pruge na Dubrovačku aveniju i na Jadranski most, preko čega se do sad promet odvijao. Treba tu i kontaktnu mrežu spojiti, a ovdje na privremenim prometnicama isto sad treba pješačke napraviti staze, biciklističke staze, još završiti staze unutar samog rotora gdje je sad pruga. Isto pri kraju sve je zavareno, već je to sve vidljivo. Što je ovdje sve napravljeno zadnjih, pa skoro godinu i pol dana će biti, reći će vam šef gradilišta Radić. Samo znam da su raspon ovih dviju cijevi 40 metara, da najniža točka 11,5 metara sa presrpnom stanicom za podzemne vode, da imamo četiri trake iz pravca avenije Dubrovnik, dve na rotor, dve na Jadranski most. Četiri trake imamo i sa Jadranskog mosta, dve na Jadransku aveniju, a dve na rotor. Tri trake imamo sa Jadranske avenije, jednu za Remetinec, dvije na rotor. Tako da će se ljudi snaći. Biće u početku mali problema, ali zato je tu signalizacija besprijekorna i mi ćemo ovih 2,5 mjeseca do 1. svibnja napraviti sve ovo što je ostalo za napraviti. Ukupna vrijednost investicije oko 335 milijuna kuna, od čega dodijeljena bespovratna sredstva iznose preko 320 milijuna kuna, od kojih se preko 270 milijuna kuna sufinancira iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Zbog dovršetka preostalih radova bit će još povremenih regulacija u prometu, te se građane moli za strpljenje. Svi radovi na remetinečkom rotoru bi trebali biti gotovi do 1. svibnja, a do tada na rotoru će vrijediti ograničenje brzine od 40 km na sat. Osim radova na rotoru, u gradu Zagrebu gradi se na još nekoliko lokacija, a u planu su i dodatni radovi na infrastrukturi u ovoj godini. Na puštanju u promet prvog dijela Zagrebačkog rotora, koji je privukao velik interes javnosti i medija, gradonačelnik Milan Bandić osvrnuo se i na preostale radove koji se planiraju napraviti do kraja ove godine u gradu Zagrebu, a prvi radovi odnose se na liftove za invalide na aveniji Dubrovnik. Mi smo imali prije 12 godina neuspješno ili poluuspješno elevatore koje smo radili na 4 mjesta na aveniji Dubrovnik, od Držićeve ovdje do rotora Remetinec. Nažalost, ljudi su bili nedisciplinirani, pola ključeva je nestalo, kvarovi su nastupili često i odlučili smo preprojektirati na 4 mjesta sjever-jug naše pothodnike na aveniji Dubrovnik i napraviti liftove koji će služiti invalidima, da i majkama, trudnicama, invalidima i slabopokretnim osobama. To je ono što ćemo na ovom potezu napraviti. Tom prilikom gradonačelnik Bandić osvrnuo se i na investiciju vrijednu pola milijarde kuna Sljemensku žičaru. Za dan grada, ako bude sve kako Bog zapovijeda, žičara, taj povijesni projekt koji će biti gotov negdje
31. svibnja za dan grada. Učinit ćemo sve kao što će učiniti sve da ovo bude 1. svibnja za dan međunarodnog praznih rada, da poklonimo Zagrepčanima rotor, cijelu cijelini sa svim novim sastavnicima kojima je govorio inženjer Radić, tako i žičaru Sljeme 31.5. Podsjećamo, nova sljemenska žičara imaće 4,5 puta veći kapacitet ljudi koji će za 16,5 minuta doći na Sljeme, prelazeći duljinu od 5000 metara u 84 gondole s po 10 mjesta. Afera Srebrnjak, sporne nekretnine ministra zdravstva, čini se sve više podižu prašinu u javnosti i medijima. Potaknut novinarskim pitanjima na aktualnu situaciju u zdravstvu osvrnuo se i prvi čovjek Zagreba. Proteklog je vikenda održan Nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice, kojim su prisustvovali brojni gradski i državni dužnosnici bez resornog ministra. Je li ovo bio način izbjegavanja novinara zbog imovinske kartice u kojoj su posljednjih tjedan dana uperene oči javnosti, može se samo nagađati. Zašto ministar nije prisustvovao ovom važnom obilježavanju, osvrnuo se i gradonačelnik Hrvatske metropole. Koliko ja znam da je tu neko ispred Ministarstva zdravlja i Sabora u različita vremena. Nismo se dogovarali oko vremena kad će ko doći. Ja sam došao u 3 sata preko Trsta iz Riva i došao sam ovdje u 11, pa idem dalje. Svak ima svoje vrijeme, ali nadam se da je sigurno na vaše direktno pitanje mjesto nekome iz Ministarstva zdravlja da bude tu i pozove na prevenciju. Izrazio je svoj osobni stav prema nepravilnom ispunjavanju imovinske kartice ministra Kujundžića. Treba li na mjesto ministra zdravstva dati ostavku? Nemam sve informacije, nisam pratio jučer vijesti, pa ću vam moći to reći sutra. Nisam ova dva dana dani bol bio uopće u tijeku. Ne znam što se događa, ali u svakom slučaju sam jutros, dobro jutro Hrvatska, da reklamiram HRT, slušao da je bilo napada na novinare, a to je najvažnije po meni. Osuđujem taj ispad i taj neželjeni čin koji se dogodio na Begovini, ja znam gdje je to, to je blizu mog rodnog mjesta. Osuđen bilo kakav napad i agresija, posebno na predstavnike Sedme sile. Vi ste bili i jeste korektiv vlast. Uvijek. Ja nekad možda iz emocija i svog karaktera, ali možda po neku riječ kažem više, pa vam se još jednom ispričam. Ali nikada nastavim ne preći crtu. Kako je prošlog tjedna trebao biti izabran novi čelni čovjek dječje bolnice Srebrnjak, što se nije dogodilo, a buru javnosti izazvala i pravnica koja je suzdržano glasala protiv jednog od kandidata, a time i smijenjena. Je li njena smjena povezana s činjenicom da je glasala suzdržano protiv donedavnog člana stranke Rada i solidarnosti, odgovor je uslijedio iz prve ruke. Ne znam za tu informaciju, samo znam da je gospodin Okalo legalno smijenjen i da će idući tjedan legalno biti izabran novi ravnatelj ili ravnateljica. To vam mogu reći. A sve ostalo je prošlo relacije. U pravnom vijeću su oni koji mogu taj teret nositi. Oni koji ne mogu taj teret nositi nisu u pravnom vijeću, jer to je ipak odgovornost. Odgovornost nalaže i hrabrost, smijenost, transparentnost, korektnost i poštenje. Podsjetimo kako je izbor novog ravnatelja propao zbog nedostatka kvoruma, a za novog ravnatelja ili ravnateljicu usmijenjenog ravnatelja Boru Nogalu još 4 kandidata. Raspisivanje lokalnog referenduma o izmjenama i dopunama generalnog urbanističkog plana grada Zagreba bila je glavna tema konferencije 20 oporbenih gradskih zastupnica i zastupnika Zagrebačke gradske skupštine. Namjera referenduma je omogućiti građanima da se izjasne o ovoj gorućoj temi. Oporbeni blok 20 gradskih zastupnika i zastupnica je u Zagrebu održao konferenciju radi raspisivanja referenduma o generalnom urbanističkom planu. 20 gradskih zastupnika je početkom siječnja uputilo u skupštinsku proceduru prijedlog za raspisivanje referenduma o izmjenama GUP-a. Tema je ušla na dnevni red gradske skupštine, ali tek kao 6. točka, dok je prijedlog o referendumu stavljen na sam kraj. Dakle, o GUP-u govorimo i onda odjedanput 6. točka dnevnog reda GUP-a. Da li nije stalo do tog GUP-a ili će se nešto s njim desiti? Mi smo očekivali da ova sjednica koja je u veljači bude samo prva točka izjašnjavanja o referendumu, odnosno pitanje referenduma, a druga točka GUP. Ali bit će otprilike 40 točaka, kao što vidimo, već je 36, u najavi još jedno 10. Dakle, ova će vam sjednica trajati četvrtak, GUP će dobiti svjetla pozornice tamo popodne, a onda će još biti ponedjeljak i utorak. Prijedlog o referendumu je proveden zbog toga što članovi oporbenog bloka smatraju da javna rasprava na temu GUP-a, koja je održana krajem kolovoza prošle godine, nije uspješno educirala javnost. Stiglo je 30.000 primjedbi građana,
a 11 od 17 vijeća gradske četvrti je dalo negativno mišljenje o predloženom generalnom urbanističkom planu. Ukoliko gradonačelnik i gradski HDZ smatraju da imaju podršku javnosti za ovakve izmjene GUP-a, neka daju priliku građanima prvi puta da neposredno odluče. Gradonačelnik je više puta najavljivao referendum, nikada nije raspisao ni o jednoj temi, niti o Maksimirskom stadionu, niti o Trgu maršala Tita. To je samo ono što je najavio, a nije proveo. Sada je vrijeme da napokon građani dobiju priliku odlučiti o tome. Naglašena su tri glavna pitanja. Kakav će oblik GUP na kraju poprimiti, jer čak i stručna javnost nije suglasna oko konačnog efekta plana? Je li GUP usklađen s očekivanjama Europske unije u vidu zelene ekonomije, pametnog razvoja i građanske integracije? Te hoće li i kako pozitivno doprinijeti građanima i gradskom budžetu? Imamo situaciju da prijedlog GUP-a, odnosno izmjena i dopuna GUP-a koje smo dobili, ima više struke problema i poteškoće. I o tome smo zadnjih godinu dana jako puno govorili i istupali. Raspravljalo se u medijima, novinari su pomogli u tom procesu. Politički nije dovoljno samo govoriti u skupštini gdje nemamo većinu i lamentirati o nečemu što je toliko kontroverzno kao ovaj prijedlog izmjena i dopuna. Kontradiktorno je stanje koje određene parcele imaju u gradu. GUP nalaže da je Zagrebački hipodrom istovremeno zaštićena zelena zona i mjesto održavanja radova za projekt Zagrebačkog Manhattana. Stručna javnost i građanstvo su zabrinuti oko ovih izmjena, te iz oporbenog bloka smatraju da bi izlazak na referendum omogućio Zagrepčanima da se izjasne podržavaju li gradonačelnikovu viziju Zagreba. Nakon što je Državna revizija ukazala na nedostatke u financijskom izvješću Sisačko-moslavačke županije za 2018. godinu, koje je predano Ministarstvu financija na uvid još prije godinu dana, na nalaz se osvrnuo Sisačko-moslavački župan Ivo Žinić. Istaknuo je kako su poduzeti svi potrebni koraci kako bi se uklonili nedostaci na koje je ukazano. U osvrtu na nalaz Državne revizije za financijsko izvješće Sisačko-moslavačke županije za 2018. u kojem je ukazano na nedostatke, Sisačko-moslavački župan potvrdio je kako je došlo do određenih krivih knjiženja u knjigovodstvenom dijelu financijskog izvješća od 2016. Onog trenutka kada je napravljen konsolidirani proračun Sisačko-moslavačke županije, što znači da su u proračun županije ušli izvan proračunski korisnici, kao što su bolnice, domovi zdravlja, a od prošle godine, dakle, i škole, došlo je do krivog knjigovodstvenog knjiženja, dakle, određenih stavki i pozicija u našem odjelu za proračun i financije, i Državna revizija je, kad je pregledavala određene knjige, utvrdile da tu postoji, znači, krivo vođenje određenih pozicija. Temeljem tog nalaza u županiji smo napravili sve kako bi se uklonili nedostaci na koje je ukazano, rekao je Žinić. Ovog trena mogu reći da smo mi otklonili sve nedostatke koji su bili navedeni u nalazu Državne revizije. Župan se osvrnuo i na nalaz u kojem se govori kako 7 milijuna i 142 tisuće kuna koje je županija dobila od države za Sisačku bolnicu u bolnici nije preneseno. Sve ono i najmanji iznos, dakle, od, možemo reći, bilo koliko kuna, je sukladno propisima čim je dobiven, prenesen i dat bolnici. Revizija je ukazala i na nedostatke u javnoj nabavi, no župan ističe kako je po tom pitanju napravljen veliki iskorak, budući da je 98,5% javne nabave uredno. U prošloj godini smo imali otprilike 70 milijuna kuna javne nabave i ovdje jedna preporuka govori o tome da u procesu jednostavne nabave, dakle to su nabave male vrijednosti, nismo samo u jednom dijelu imali više ponuda. Revizija je ukazala i na neispunjavanje putnih naloga za službena vozila. Vozila koja su data na 24 sata dužnosnicima, dakle županu i zamjenicima župana, nisu vođeni putni radni listovi iz razloga što je i sada izmijenjeno u pravilniku, dakle da naš čovjek koji vodi vozni park mora evidentirati, dakle, onu početnu i završnu kilometražu mjesecu u potrošnji goriva. Dakle, za dužnosnike nije potrebno voditi svakodnevnu evidenciju, jer često puta je to gotovo i nemoguće voditi. O manjku u proračunu, na što je također ukazano, župan je rekao kako je riječ o naslijeđenom manjku iz prijašnjih godina, te kako se dio odnosi i na izgradnju osnovne škole u Popovači. Problem proračunskog manjka najavio je župan,
pokušat će se riješiti dugoročnim zaduženjem, što je, kaže, i preporuka revizije. Karlovačka će županija investirati oko 45 milijuna kuna u suvremeni regionalni centar kompetencija, u kojem će se obrazovati mladi i gospodarstvu neophodni kadrovi. Ugovore na provođenju projekata toga centra potpisalo je 88 tvrtki iz karlovačkog područja. Karlovac bi trebao dobiti najsuvremeniji regionalni centar kompetentnosti u nekadašnjoj devastiranoj austro-ugarskoj zgradi, takozvanoj Oružani. Osim što će u tom prostoru mladi stručnjaci stjecati nova znanja u sklopu svojeg obrazovanja iz povijesne karlovačke zvijezde, tako bi nakon desetljeća bilo uklonjeno još jedno ruglo, zapuštena baština koja će biti i obnovljena i privedena konkretnoj svrsi. Kroz kojih tjedan, dva ići ćemo u javnu nabavu za izbor konzultanta provoditelja javne nabave. Odmah nakon tog natječaja slijedi nam javna nabava za građevinske radove. Vrijednost tih radova prema projektantskom troškovniku je 38 milijuna kuna i to je jedan sveobuhvatan veliki proces javne nabave koji treba sprovesti prema svim propisima. Iz tog razloga zapravo želimo kvalitetno pripremiti. Kvalitetna priprema dokumentacije potrebna je kako ne bi trebali ispravci koji bi usporavali postupak. Ako ne bude nekakvih nepredviđenih proceduralnih propusta, da od prve prođemo u toj javnoj nabavi i prema tome bi to trebalo ići negdje u proljeće. Ne mogu točno reći koji je to datum jer ovisi o cijelom procesu javne nabave. Dva ugovora o izgradnji i uređenju Karlovačkog regionalnog centra kompetentnosti potpisani su u Ministarstvu regionalnog razvoja i europskih fondova potkraj prošle godine. Ukupna vrijednost tih ugovora, čiji je nosilac Karlovačka tehnička škola, je 45 milijuna kuna. Taj regionalni centar u sklopu ove škole obuhvaća podsektore elektrotehnike, strojarstva i računarstva. Centri kompetentnosti su mjesta izvrsnosti istovremenog strukovnog obrazovanja i osposobljavanja za tržište rada. Sredstva su dodijeljena temeljem poziva na natječaj pod nazivom Uspostava infrastrukture regionalnih centara kompetentnosti u strukovnom obrazovanju kao podrška procesu reforme strukovnog obrazovanja i osposobljavanja. Ugovore o suradnji na provođenju projekata tog centra potpisalo je 88 karlovačkih tvrtki i institucija. Tu će se provoditi, osim redovitih programa i vannastavne, vanškolske aktivnosti po cijeloj obrazovnoj vertikali obrazovanja od vrtićkog uzrasta do veleučilišta na najsuvremenijim alatima, uređajima, strojevima, robotima i sl. Još je jedna dobit uređenja stare Oružane, dolazak u povijesno, danas zapravo pusto, najuže središte Karlovca, velikog broja mladih i njegovo oživljavanje. Na središnjem zagrebačkom trgu održao se svečani doček hrvatske muške rukometne reprezentacije, koja je nakon utakmice protiv Španjolske postala viceprvak Europe. U neizvjesnoj utakmici u Štokholmu hrvatska rukometna reprezentacija i izabranici Line Červara izgubili su u finalu od branitelja naslova prvaka Europe Španjolske. Vratili su se kući sa srebrnom medaljom. Zlato im je i ovog puta bilo toliko blizu, no doček na trgu bio je spektakularan kao da su ga osvojili. Ushićen sam zato što sam vidio jednu iskrenu ljubav ljudi koji nas vole i koji nas obožavaju, koji nas podupiru cijelo vrijeme. Mislim da i pored svih problema koje smo imali, i povreda i nedostatka igrača, da smo pokazali mentalnu jakost. Divim se mojim igračima koji su pokazali jednu hrabrost koja nije ostavljala ljude ravnodušnim. Znam da su uzimali Norma Belli da se smire i tako dalje, ali ja mislim da smo osvijetlili obraz, da smo uspravne glave sa puno ponosa došli u domovinu i dočekani smo od ljudi koji su pokazali prema nama jednu neizmjernu ljubav i poštovanje. Najbolji igrač cijelog turnira bio je Domagoj Duvnjak, koji se srčaro borio na terenu. Svoju nagradu najboljeg odmah bi zamijenio zlatom oko vrata, jer mu je kao velikom igraču momčad na prvom mjestu. Jučer smo bili pretužni poslije finala, ali kad dođeš ovako, kada ljudi dočekaju
srce puno kao kuća. Kako su sad emocije, jel se to polako sleglo, svjesni ste veličine onoga što ste napravili? Još nismo, iskreno. Bićemo vjerojatno kad prođe neko određeno vrijeme. Našim glavama je to da smo izgubili utakmicu za finale, ali možemo se pogledati u ogledalo, dali smo sve od sebe, zadnji atom snage i to je ono što nas krasi. Iako ove godine kauboji nisu bili favoriti natjecanja, ipak su stali na postolje. Atmosferu na trgu prokomentirao je naš prvi vratar Maren Šego. Nevjerovatno, stvarno hvala svim ljudima koji su došli, koji su nas bodrili kroz ovih 20 dana koliko je turnir trajao i mislim da mogu biti ponosni na nas isto kao mi na njih. Pred rukometašima su brojni turniri i pripreme za predstojeća velika klubska natjecanja. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.